Ja sam išao 23 godine i vratio sam se... A ko je zadnji u biti ovdje bio od mještanina? Tu, suci koji je tu je umra, Patricio Sindičić. Nakon Škarde, Rivanj, Sestrunj, Premuda i Zverinac trenutno su u najgoroj situaciji. Broj stalnih stanovnika kreće se između 30 i 50, no to su uglavnom stari mještani, umirovljenici. Mladi bračni par sa Sestrunja prošle je godine dobio sina, što je izazvalo pravu senzaciju na otoku. To je naime prvo dijete nakon nekoliko desetljeća. Prometne veze između Zadra i ovog otoka jako su loše i rijetke, pa je raditi u Zadru i živjeti na Sestrunju nemoguće. Čak i svježi kruh Sestrunjci dobiju samo 2 puta tjedno, točno u podne, kad se čitavo mjesto okupi ispred jedine trgovine. To opet nije ništa ako čovjek koji je u Zadru ili koji bi živio ovdje i koji radi u Zadru ili negdje dalje, da on može ujutro putovati na posao, a kasnije se vratiti, recimo popodne satima, to je onda pravi život i to bi ovo selo onda oživilo. Sve navedene probleme ima i Premuda. I osim njih, još jedan koji mještane muči iz nedjelje u nedjelju. Tamo naime, prema njihovim riječima, svećenik dođe održati misu kad ga je volja. A voda nemamo popa, dođeš silbe kad ga je volja i kad ga doveze, koje drugo nema. Ispada da nemate di na misu ići ovdje. A nemamo, prošlo vod 2 nedjelja nije bija, a neki stari boran. Znači dođe kad ga je volja? Kad ga je volja. Ništa bolje nije na Istu, Silbi, Molatu i Ravi. Iako su se stanovnici izumrle Škarde mahom preselili na Ist, čini se da i ovaj otok očekuje ista sudbina. Da mi nije bilo loše, no kad smo ostali ovdje, kad je bilo više svita, tu je bilo više naroda, imali smo ovdje đaka, dosta. Ovdje je najviše trajala škola, razumijete? Najviše je ovdje trajala škola kad su ljudi počeli iseljavati. Sve to išlo u grad. Sve, mi ovdje imamo naš, sad možda 30-40 penzionera oko starijih i to će sve izumriti. Mjesto Molat na istoimenom otoku za sada je u nešto boljoj situaciji od preostala 2, Zapuntela i Brgulja, ponajviše zahvaljujući trajektnom pristaništu. Stanje u Zapuntelu je najlošije, dok je u Brguljama barem ljeti donekle živo zbog velikog broja nautičara kojima je tamošnja uvala idealno utočište. Samo što nema tih nekih tekovina civilizacije, što bi se reklo, da baš možeš popiti kapućino u 7,5 i pojesti kruasan s njim, to nema. Život na otocima u prošlosti je bio težak i nezahvalan. Unatoč pričama kako je danas bolji i lagodniji, očito je da sve više njih polako, ali sigurno nestaje. Takva sudbina za sada ne prijeti Ravi, no čini se da ona polako postaje vikend naselje. Pa neće izumljeti u tom smislu da će uvijek nekoga biti, ali bit će to vikend naselje ili naselje penzionera, a mlađi ljudi ne znam da imaju baš neke mogućnosti da se tu nastane. Jedan u nizu problema na otocima, posebno zadarskim, je i problem vodoopskrbe. Osim otoka unutrašnjeg niza, Ugljana i Pašmana, ostali nisu uključeni u regionalni vodovodni sustav. Zašto? To bismo pitanje mogli postaviti i lokalnoj vlasti, no oni bi nam, kao i otočanima, ponudili neki diplomatski odgovor i obećanja. Drugi problem, još istaknutiji od prethodnog, su prometne veze. Iako su u posljednje vrijeme učestalije i usklađene s nastavom u gradskim školama i radnim vremenom firmi, to nije dovoljno. Vi do nekih zadarskih otoka, primjerice do Rave, putujete 2,5 sata. A to vam je potrebno danas, u današnjim okolnostima, da autocestom dođete i to normalnom vožnjom od Zadra do Zagreba. Dakle, ako netko treba ići vikendom na otok i potrošiti minimalno 5 sati na put, onda je svakako to jedan demotivirajući činitelj. Kada su trajektne linije najučestalije i najbrže? Naravno ljeti, i to prema Ugljanu, Pašmanu i Dugom otoku koje turisti najviše posjećuju. Milijuni utrošeni za nove trajekte i brodove koji u ljetnim mjesecima ojačaju flotu, domicilnom stanovništvu ne znače gotovo ništa, jer zimi ih nema. O radnim mjestima ne treba puno ni govoriti, niti njih nema. Stoga nije čudno što mladi ljudi odlaze u grad trbuhom za kruhom. Na nekim otocima škole su zatvorene, a dječji smijeh i veselje mještani rijetko čuju. Fali nam mladosti, fali nam djece, skakanja, igranja, pjevanja. Kad smo mi bili mladi, bilo nas je puno. Evo, škola nema ni jednog đaka, već godinama nema. Jer ljeti dođu nešto malo, ali malo. Rava je primjerice zatvorila školska vrata 1986. godine.
mnogo prije se dogodilo na Rivnju, zatim nekako tih godina su se škole zatvarale, dakle na Sestrunju, na Premudi, zatim na Istu, u pojedinim mjestima na Molatu i sl. U novije vrijeme Ministarstvo znanosti, obrazovanja i športa ima jedno načelo da se nastava mora organizirati makar za jednoga učenika u školi. Tako da imamo primjer da se nastava organizira za samo jednoga učenika na Premudi, za 2 ili 3 učenika na Molatu, za isto tako vrlo malen broj učenika na Olibu i sl. Vikendi i ljetni mjeseci jedino su vrijeme kada otoci malo ožive. Stručnjaci kažu kako i onima s isključivo starim stanovništvom izumiranje ne prijeti, bar ne u potpunosti. Prijeti im pridjev vikend naselja, mjesta koje će starosjedioci ili stranci posjećivati samo povremeno. Konstatacije koje smo naveli nekima će se činiti kao crne slutnje, pesimističan pogled na budućnost ili novinarska želja za senzacijom. No činjenice govore svoje. Stanovnika je na otocima sve manje i manje. Više ih umire nego što ih se rađa. Ovdje su svi penzioneri, kad bi ovo se sve obrađivalo u selu. Prije. A sad su samo došli penzioneri. Ovdje su došli umri. Ovo je bilo sve po vinogradom, sve ovo je bilo prodorana ovakove njihove. Vinograd, krompir, kupuvaj, žito, šenica, kukuruz, svašta je ovdje bilo. Danas sve zapušteno. Mlađi se ne vraćaju, stari umiraju. Predstavnici vlasti nad sudbinom naših bisera trebali bi se dobro zamisliti i promijeniti to da otoci žive od izbora do izbora, kad ih se sjete i polože tu i tamo koji kamen temeljac. Na morskoj pučini na jednoj hridi, gdje mirta raste i bura bridi, plaču mocire i dvori stari, jer nitko više za njih ne mari. Domaći pošli, a strani došli, kopaju buše, starine nam ruše. Plačite dvori, žalim mociru i meni zbog vas suze naviru.